sjedim do tvojih nogu, glave pognute. Ne mogu pogled dignuti, gledati u tebe. Šutim, srce te želi, moje usne ne govore. Znaš sve moje misli, sve moje molitve. Da te samo dotaknem i dodirnem ti haljine. Neka i vas Isus dotakne i nadi.
poželjeti bili su upravo, evo, Romana Ivanković, Magdalena Topić i Karla Panža. Bit ću ovdje malo osoba. Upravo u ovom trenutku naše Karle ulazi prabaka koja je sa vremenom 103 godine. I zato bih želio da pozdravite evo našu Ivku Panža. To je sjajno da uz ovu mladost našu, uz ovo slavlje i veselje danas, imamo onu koja je u stanju danas svima vama šlape isplesti i naočale me tražiti. Pa evo onda kad Bog sve moguće omogući, onda i nemoguće postaje moguće. Kad smo čuli pozdrav prvopričesnica, kad smo pozdravili najstarijeg člana ove naše vale Ivku Panža i kada smo pozdravili roditelje, obitelji, prijatelje, sada ćemo svi zajedno ispovjedit se i Bogu i jedni drugima govoreći. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svima svemogući Bog, oprostio nam grijehe naše, uslišio molitve i žrtve naše i priveo nas sve u život vječni.
slijedi evanđelje po Mateju. U ono vrijeme, dok su bili za večerom i blagovali, Isus uze kruh, izreče zahvalnu molitvu, razlomi kruh i dade ga učenicima govoreći: uzmite i jedite, ovo je tijelo moje. Zatim uze kalež, zahvali se ocu svome, dade ga učenicima govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je moja krv, krv saveza koja se prolijeva za sve ljude na oproštenje grijeha. Kad god ovo budete činili, činite meni na spomen. I kad otpjevaše hvalospjev, iziđoše na Maslinsku goru. Riječ je Gospodnja. Izvolite nakratko sjesti. Znate, prvopričesnice i prvopričesnici, što ja dolazim ovdje? Čuo bi se ja i odozvoli. I svi bi me čuli. Međutim, ovako bi želio da budem što bliži vama. Da i ja osjetim ono što vi danas osjećate. A mi smo stari i stariji već davno to osjetili. I zato bi ja želio biti danas kao vi, lijep, a nisam. Tako počešćan kao vi, a nisam. Tako uređen kao vi, Marko, a nisam. I niko od nas nije. Vi ste danas naši biseri u školi. Skala, koliko ste uređivali? Od ponoći, djeca. 5 minuta. Oho. Nedelje, koliko stigela stavila? Tegu. Tomiću, ti si crti izbukao, jel ne? Divanje. Marko, Josipe, Roman, Magdalena, frizura je bila od jučer, Karla, ti si posebno danas dirnuta, jel ne? Tvoja prabaka, 103 godine, a tebi 10. Ko sretni? Ja ne znam ko je danas sretni, prabaka ili ti. Ali mislim oba dva, jel ne? Eto. Dobro. Ima nešto što vas sad želim pitati. A to je. Jučer gledam ovdje na igralištu mnogo igrača. I trenera. I sve. Pa mi je jasno što je bilo. I pitam nekoga što je, što se događa. Pa mi rekoše, ovo su pripreme za ono što se događa. Ovo je reprezentacija naše županije. I ja gledam tu reprezentaciju, pa se oni pripremaju, pa se spremaju i tako. Jeste li gledali ovih dana rukomet Hrvatske? Jeste? Jeste li vidjeli koliko se oni spremaju za svoju utakmicu? Jeste li gledali Zrinski? Pa ide na pripremu, pa ide u Makarsku, pa ide na Kupres, pa na planinu, pa na more, posvuda, da se što bolje pripremi. Što želim reći? Za velike događaje traže se velike pripreme. Priprave. Pa športaši imaju svoje priprave. Drugi ljudi u drugim zvanjima imaju svoje priprave. Kad vi imate kontrolu, koliko se dugo spremate? 5 minuta, jel? Nije, jel ne? Osjedio si, pripremajući za kontrol, jel ne? Dašno. Nije lako kontrolni ime. Gledajte, kad se za jedan kontrolni spremamo tako dugo, za jednu utakmicu tako dugo, za jedno prvenstvo kad se toliko spremamo, kako se tek trebamo spremiti za ovaj čin susreta s Isusom Kristom? Evo, vi ste se spremali koliko? Pune 3 godine. I 4. godinu, je li vas rada pritekla? Jeste, jel da? Sve se znojim ispod jezika, jel da? Da šta? Ali, zato kad smo se spremali za ovaj čin, imali smo cilj, upravo ovo slavlje danas i onaj najsvečaniji susret s Isusom.
blagovati tijelo Kristovo. Čuli smo što je rekao Isus. Ovo činite meni na spomen. Uzeo je kruh, zahvalio svome ocu, razlomio, dao, podijelio i kaže: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo. Ovo činite meni na spomen. I kada god mi činimo, dakle pristupamo svetom oltaru, pristupamo svetoj pričestvu, onda mi to činimo na spomen Isusa Krista. Je li vam jasno to? Jasno. Ali nešto vam drugo želim sada još kazati. Ovih dana ovdje je došao jedan gospodin zagrebačke registracije, jedva je to auto ušlo u naše dvorište, veliko auto. I sad sam baš bio znatiželjan tko je to. I izlazi čovjek, uređen kao vi, kravatica, sve, ali je već u godinama. I veli: frate, poznate li me? Ja ga malo bolje gledam i onda sam ga prepoznao. Davno smo se nekada vidjeli prije, skoro 40 godina, bili neke na studiju. A on je bio tu negdje na proputovanju i želio je doći, vidjeti fratra, vidjeti našu crkvu, pa je ušao, pa se divio, bilo mu lijepo, ugodno sve, pa ga frater odveo u jednu našu drugu crkvu, Sveto Franje, pa mu pokazao ove naše prostore i sve, jer on nije odavde. A onda, velim ja njemu, u nedjelju imamo prvu pričest. A on malo se zastave, zacrveni se, izvadi novčanik i iz novčanika jedno malo srce stakleno. I nije mi jasno što je htio s tim. A onda odi, zapazio sam u suzu, veli: frate, ovo je od mojih roditelja. Ovo je od moje prve pričeste. On je odavde, tamo negdje iz daleka. A znate što se dogodilo? Veli on i nastavi priču. Nisam ti to, kaže kolega, nikad pričao. Veli, nas je mama imala četvrt. Tata bio teški radnik, pa je onda još pomagao poštu raznositi, a mama bila u kući, mi nismo imali gotovo ništa kao drugi. Sve je bilo skromno, sve siromašno, ali djeca su učila, veli, izvrsno. I jednoga dana, kad se došlo diplome, ja donio tati, sve odlično, sve izvrsno. Drugi su bili mlađi od mene, pa on mene privinuo na svoje grudi pa veli: sine moj, nemamo novca, nemamo sredstava, ali da ću i dan i noć raditi, nešto ću ti kupiti što ćeš dugo pamtiti, ovo da si prošao sve petice. Meni veli on: drago, ovoliko mi srce. A on otišao u grad, pa tražio, zamislio mi kupiti bicikl. Međutim, bicikl preskup. Pa onda mi zamislio kupiti, ušao tamo u Zlatar. Pa gledao neke križiće, nešto, i to preskupo. A on pošta, raznosi poštu, teški radnik, još troje djece, kod kuće žena, kuća neurađena. O Bože, a obećao nešto sinu koji je sve petice donio, kupiti za uspomen. Jer je te godine bio prvopričesnik. A onda veli čovjek: pokaza meni zlata, a šta mislite za ovo? Jedno srce stakleno i u njemu, u tom srcu staklenom, malo djetešce Isus. Ono sam pogledao, odmah sam razgradio.
i rekao, ovo će biti kupljeno. Pa da ću ni dan i noć raditi, ovo ću kupiti. I kupio je do malo stakleno srce. I kad je došao kući, to je veselje bilo neizmjerno. Dao je to mami, a mama dala meni. I kazala, sine moj, danas si ti u srcu Božije, u srcu Isusovu. I ti si danas posebno u srcu svojih roditelja. I ostani tako u srcu Isusovu, u srcu Božije i u srcu svojih roditelja, dokle god budeš živio. Privinuli su me k sebi, izljubili i darovali mi da je to malo srce i u njemu djetešce. Stao, stavio sam u svoj novčanik, otišao sam u vojsku, nosio ga novčaniku, otišao u Njemačku, nosio ga novčaniku, študirao, postao visoko obraženi čovjek. Danas je profesor na medicinskom fakultetu u Zagrebu i kaže, izvadi mi novčanik i u njemu pokaza srce. Stakleno srce, u njemu prozirno vidi se mali Isus koji blagoslovi. Veli on, ovo su moći moje, ovo je snaga moja. Kada god uzmem ovo srce, gledam roditelje svoje, gledam prijatelje svoje, gledam fratra koji mi je pokazivao vjeronauk, gledam učitelje svoje, gledam sve koji su mi na putu bili pomoć da postignem ono što sam danas. A danas, ako budete študirali u Zagrebu, na sveučilištu i medicinskom fakultetu, onda će vam on predavati. Nosi uspomen malo stakleno srce i u tom srcu je Isus koji blagoslovi. Dragi moji, i vi ste danas ljepota Božja. Evo, od Marka do Kane, od Danijela do Magdalene, od našega Gabe, Gabriela do Romane, od Ivana do Josipa, od Ante na obje strane, nitko danas ljepši od vas nije. Vi ste u srcu svojih roditelja, vi ste u srcu Božije, vi ste u srcu Isusovu i zapamtite ovaj dan, zapamtite ovaj događaj, zapamtite sve koji su tu s vama, zapamtite sve koji su vam put pokazivali, utirali da dođete do oltara, da ne budete više djeca, drčina, da ne budete više bezimeno dijete, nego od danas da budete Karla, Magdalena, Romana, Josip, Ante, Ivan, Gabriel, Daniel, Marko, sve prelijepa imena. Lijepi da budete, lijepi da ostanete u srcu Božije, a u vašem srcu Isus Krist. Amen. Hvala Isuse. A sada ćemo svi zajedno ispovjediti vjeru u svoga Gospodina. Ali jer je danas svečani dan, onda nešto svečanije nego u drugim danima. Pa vas ja pitam, vas prvopričesnice i prvopričesnici i sve vas ostale, odričete li se Sotone? Odričemo. I svega sjaja njegova? Odričemo. Vjerujete li u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, Općinstvo Sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša. To je vjera naše crkve. To je vjera našega krštenja. To je vjera naših roditelja. Čuvajmo je. Nemojmo da nam se utrne plamičak vjere. U toj vjeri živimo.
tu vjeru svjedočimo, tom se vjerom ponosimo i neka nam bude kao Isus u onoj staklenom srcu. Mi budemo u vjeri, vjera u našem srcu i svi mi u Božijem srcu. Amen, neka bude tako. A sada će uslijediti molitve vjerničke, pa vas ja lijepo evo pozivam da budemo svi pozorni i zajedno s našim mladima prikažemo molitve svoje Gospodinu. Neka iziđu u ime svih nas prvopričesnici predmoliti molitve vjerničke. Ivan Tomić, Marko Čoja, Danijel Prskal, Gabriel Sesar i Ivan Tomić. Gospodine Bože, hvala ti za ovaj današnji dan naše prve svete pričeste. Neka Duh Tvoj ispuni sve nas i neka nas jača i snaži sve dane života našega Boga. Gospodine, usliši nas. Isuse, Isuse, ti si volio sve ljude, pomagao im, tješio ih i poučavao ih. I nama mnogi pomažu da lakše koračamo kroz život, zato je sve ispunje ljubavlju i obdari svakim dobrom, molimo te. Gospodine, dragi, dragi Isuse, mnogi se danas s nama raduju. Tu su u prvom redu naši roditelji, braća, sestre, bake, djedovi i tete. Nova bliža i dalja rodina. Ne dopusti da im ta radost bude ići pomoći na molim te. Dragi Isuse, hvala ti za svu radost današnjega dana, naše prve svete pričasti. Hvala ti se za roditelje i za sve članove naših obitelji, za odgajatelje koji nas odgajaju, za prijatelje koji nas podržavaju, za sve koji nam dobro čine. Daj da dobro svim dobrim uzvratimo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Dragi Isus, daj da svi naši pokojni zasete radost naše prve svete pričesti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Bože, mi smo u Tvom srcu, a Ti si u našem srcu. Počuj ove naše iskreno izrečene molitve, usliši i svojim nas blagoslovom blagoslovi po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Sada slijedi prinos darova, pa će najprije, možemo slobodno, evo i sjediti čak, a mladost naša, prvopričesnici, oni će primijeti dare da ih vi bolje možete propratiti, pa će izići Danijel Prskal, Karla Panđa, Ante Đidić, Romana Ivanković, Ivan Tomić, Gabriel Sesa, ostalit će kasnije. Krivi, gospodine, ti si nam rekao, nitko nema veće ljubavi od ovog. Položite vlastiti život za svoje prijatelje. Križ je znak svoje ljubavi i našeg spasenja. Prinosimo te ga, gospodine, sa solitanje, da ćemo te vjerujem svoj vjeriti. Svoje spasenje, gospodine, ljubav svoje. Svijeća, svjetlo istinsko koje svijetlje svakog čovjeka, dođe na svijet i svjetlo dan svijeti i tamo ga ne bude. Prinosimo ti, gospodine, ovu svijeću koja zna tebe da se tvoje svjetlo nikad ne ugasi na našem životnom putu. Biblija, riječi tvoje, gospodine, duh i život. Ti imaš riječ života vječnog. Tvoje riječi, gospodine, sačuvane su u Bibliji. Mi ti prinosimo tu našu najsvetiju knjigu sa željom da nam ona bude dana, a da muči i smjeru kazi život. Kruh, iz mnoštva zrna pšenice i čovjekovim radom postao je ovo što jest. Kruh, sad ste nisu te uzelo kao znak svoga tijela. Ne propaljuje
se nazvični Bože. Prinosimo plod naših vinograda vinu. Ti si ga uzeo za znak svoje krvi kojom si spasio svijet. Prinosimo ti ovaj dar vina sa željom da i nama bude i ostane tvoj dar kojega će nam razborito potrebavati. Slika, sve ovo što ti prinosimo, Isuse, bilo bi vrlo malo bez nas. Zato ti prinosimo i sami sebe, svoje vlastoručne potpise na ovoj slici. Pomozi nam svima da budemo vjerna slika tvoja. Nastavit će prinositi darove Magdalena Topić, Josip Panđa i Marko Čovjek. Cvijeće, simbol života, ljubavi i sreće. Cvijeće dan poljeća i dragima se nosi. Prinosimo ti gospodine ovo cvijeće kao znak svoje ljubavi i sreće. Školska torba. Školska torba je naš križ, naša radost. Ona nas pritišće, a da mi krilo dalje. Iste, ti si dobri učitelj, pa naslovi nas, učenike tvoje, pa naslovi naše učitelje i učiteljice, naše knjige i školske klupe. Svoju majku i dao si je nama za majku. I ona nas uči moliti i dala nam je svetu kruncu. Daj da Mariju uvijek volimo, a kruncu rado nosimo i često molimo. Iz tvojih usta u Božje duši. Evo, vjerički kuće, mladost je prinijela dar svoje. A mi ćemo sada nastaviti prinositi pjesmo ovaj čin prikazana popratiti i Bogu dušu prikazati. Svojim uskrsnućem obnovio je naš život.
Stoga sam svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom uskrsnom radošću, a i višnje sile i s njima anđelotske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, pjevajući bez prestanka. Da budu u srcu Božije i Isusom,
ostanu u srcu Božijem Isusovu i Bog po svom sinu bude u srcu njihovo. Za njihove roditelje, prijatelje, odgojitelje, članove obitelji, sve nas danas ovdje okupljeni. Daj da svi zavrijedimo i ljepše dan i bolje sutra, te u konačnici život vječni, zajedno s majkom tvojom Marijom, s tvojim apostolima, sa svetim Antom Padovanskim svecem ove crkve i mjesta, svima svetima koji su tvojoj ljubavi živjeli, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućem, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Kao što je Isus molio, kao što su naši roditelji molili, i mi ćemo zajedno Otcu Nebeskom s ljubavlju govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo te, Gospodine, od svakoga zla. Izbavi nas od teških nesreća, bolesti. Izbavi nas od straha, malodušnosti, beznađa, razočaranja. Izbavi nas od zlih ljudi, zlobe ljudske, zla časa, a daruj nam svima mir svoj. Daruj nam svima mudrosti, razboritosti, snage za život i kroz život, onako kako je volja Tvoja, Ti koji živiš i vladaš uvijek vjekova. Mir Gospodnji bio uvijek sa svima vama. Širimo Kristov mir, darujmo jedni drugima Kristov mir i usrećimo jedni druge Kristovim mirom. Thank you.
napravljen je upad, prepad na Hercegovačku banku, gazimo je tranove, ostali smo živi. I danas, glavu gore, ostaćemo živi, s Božjom pomoći. Svi smo jedna obitelj, obitelj u duhu vjere, u duhu Franjevačkog zajedništva, ljubavi i poštovanja. Bog će blagosloviti ovaj naš život, naš trud, našu ljubav i zato na koncu želim pozvati da se zahvale i akteri danas, a to su naši prvopričesnici i prvopričesnice, pa neka iziđu. Karla Panđa, Magdalena Topić, Romana Ivanković i Josip Panđa izreku svoju završnu riječ. Hvala ti se na ovom danu naše prve svete pričesti. Hvala ti se na ovom daru hrane za život vječni. Hvala ti se za sve one koji nas vode i kroz život prate. Hvala ti se za sve one koji s nama našu radost i veselje dijele. Bit ćemo uvijek dobri, ostati tebi vjeri, moliti svakog dana i biti čisti svijet. Čuvat ćemo uvijek ova duša sveti, zaista i hrvatski rod, živjeti i mrijeti. Bogu! Evo, dragi prvopričesnici i prvopričesnice, vama sam se obraćao do sada, a sada se želim obratiti vašim roditeljima, članovima obitelji, rodbini i prijateljima. Vi, dječice draga, odavde gdje jeste, ne vidite, ali ja vidim. U suzu, u velikoj većini očiju i vašeg roditelja i ukućana. A znate zašto? Jer se oni u vama prepoznaju. Mi se u vama prepoznajemo. Vi ste omladili stavno naša. I zato neka vas Bog čuva i prati. Roditelji, neka vas Bog zadovoljstvo, mirom i blagoslovom, njihovim uspjehom, rastom i napredovanjem obdari. I na koncu svima želim lijep dan. Puno Božjeg mira, blagoslova. Brata će gledati, doći do svakoga, da vam stisnu ruke, čestita na vašim soprama, a vi ćete slaviti jer imate razloga. Svi imamo razloga. Tome ću, Ivane, uz crtu zapamti jednu. U srcu. Ono stakleno srce. I u njemu Isus koji blagoslovi, jel te? I Gabriel, i Daniel, i Marko, i Ante, i Josip, i Romana, i Magdalena, i Karla. Neka nam u srcu bude Isus, a mi u njegovu srcu. Bićemo najmoćniji i najsretniji. Ustanimo i zahvalimo se Gospodinu. Gospodine, hvala ti za puno toga. Onaj jučerašnji dan, mrtvi dan, kišoviti dan, gotovo jesenski hladni dan. A danas ovaj prelijepi dan, Gospodine. Zato pogledaj ovaj svoj narod kao što si ga i do sada uvijek gledao. Ti nas obnavljaš, obnavljaš nas mladost vječnog života. Daj nam dostići slavu neraspadljivosti uskrsnuću tijela po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama, sve vas danas ovdje okupljeni, vaše kod kuća, po svijetu, bilo gdje da žive, blagoslovio i blagoslovima čuva, svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Misa je, pričekajte Ilku dolje, dodirnite je. Snijeg će preći na vas struja, jer svi ćete 100 godina doživjeti. Ovo vam ja moram kazati. Pred Uskrs obilazim staru čelja i zovem u dvorištu
ka, nema nikoga, zatičana vrata. Kad evo ti je vidim ja repenije, ona iz susjedne kuće, veli vidjela sam ja tebe, bolje ide nego ja. I zato, Ilka draga, trebi i tvojoj nevijesti koja te je pratila tu, i tvome zdravku i svima vama obitelji cijeloj čestitam da ste danas došli, jer to je čast. Dječice, zapamtite, na vašoj prvoj pričesti, u vašem srcu je tu jedna starica koja nisam u 103. menosti naučala. Plete, šlape, kome god, dragi moji, treba, slobodno joj pređe, donosite i svima će oblesti. To je da drago biće. A njezin limun i njezine naranče stignu do Amerike, jer ih i danas zna nakalemiti, nacijepiti, a otidite pa vidite što radi starica u 103. godini. Njezin rasad, njezin vrt i sve. A onda još, evo vidiš, moram, gledajte, ovdje, za svakoga od vas, prvopričesnice i prvopričesnici, jedna naša draga gospođa, jeste li čuli za ime Čeči? Jesam. E to je Čečijeva žena. Zapamtite, pogledajte ovu ikebanu ovdje sa ovim slikama. Ovo znaš kad vi djelom napravite frizuru, njeviš frizuru, to je sve njezino djelo. I evo, kasnije ćete dobiti, pogledajte, ovdje na svakom, evo, krunica i posveta i napisano na krunici sve i tako. Dakle, ne samo da malo srca za vas puca, sva naša srca za vas pucaju. Zato obitelji Peha, odnosno Kristini, Kiki, Pečeći, evo suprugi, evo njezin sin Prani ovdje u Rimskom, jel ne, psimu. Zato i njoj i svim našim darovateljima, pogledajte ovo cvijeće, to je naša mama napravila. Ova naša domarka, isto tako sve uređeno, sve sređeno, svima ima pljesak i hvala svima. Sad vi pjevači, pjevajte, a mi ćemo se... Marko! Твоих ногу, глава погнута.